Trenutno je prošlo 7 kola, evo sad ćemo odigrati 8. kolo protiv Osijeka u nedjelju. Očekivanja prije početka sezone su bila da se nađemo u nekom gornjem dijelu tablice. Imamo u ekipi nekoliko jako zanimljivih igrača koji su i reprezentativci. I imamo dosta mlađih igrača koji priključujemo u momčad tijekom ove sezone. Znači igraju u zadnju utakmicu, petorica mlađih nam je odigralo utakmicu u Solinu. Jako sam zadovoljan njihovim pristupom, cjelokupne ekipe. Trenutno evo nalazimo se na toj četvrtoj poziciji na ljestvici, što te naše ciljeve ispunjava. Dugo je prvenstvo, vidjet ćemo di ćemo završiti. Tu smo, gore smo, borimo se, imamo dobar podražaj i to je to. Evo sad u nedjelju, znači, igram utakmicu s Osijekom. Osijek je prvi na tablici, znači ima jako, jako dobru momčad, ima jedno 7-8 reprezentativaca, što je nama izazov trenerima i igračima. To su utakmice koje uživamo igrati i zbog kojih treniramo. Znači, to su utakmice zbog kojih se i prolaze sve one mukotrpne pripreme. Jedva čekamo da dođe nedjelje, da vidimo di smo i kako izgledamo u usporedbi sa tako dobrom ekipom. Pa krajnji cilj je promovirati što više igrača u reprezentaciju, dići ih na neki maksimalni nivo njihove izvedbe i pokušati ih približiti juniorskom, tom poluseniorskom nogometu, gdje će oni sljedeće godine, većina njih, nastupati da budu na nekom zavidnom nivou i da pokušamo vidjeti koji od tih igrača su pred vratima seniorske ekipe.